Nevenka Bečić, sestra splitskog gradonačelnika Željka Keruma, nova je predsjednica gradskog vijeća. Smjenom dosadašnjeg predsjednika HDZ-ovca Tomislava Goje i formalno je raskinuta suradnja Kerumove nezavisne liste s tom strankom. HDZ odlazi u oporbu, dinastija Kerum, reći će neki, vlada gradom. Nevenka Bečić, čelična lady, godinama iz Sjene upravljala Kerumovim carstvom. Od danas bratom Željkom upravlja i Splitom, čvrste ruke, kaže, i uz malo ženskog šarma. A to što je moj brat gradonačelnik, da pače, to je sretna okolnost. Njezina prethodnika HDZ-ovca Tomislava Goju politika je dovela i s funkcije smijenila. Puknula je ljubav između Keruma i HDZ-a. Predsjednik HDZ-a Splita već dva mjeseca na jedan neprimjeren i nepristojan i nekulturan način blati prvo gradonačelnika, znači mene, i sve ljude sa moje liste, odnosno radi destrukciju. Kad se je pokazalo da gospodin gradonačelnik Kerum ne vodi Split kao svoju firmu, nego da on grad Split vodi ka svojoj firmi, prema svojoj firmi, mi takvu više suradnju nismo mogli prihvatiti. Potrebnu većinu, kaže Marasović, Kerum je osigurao dodijelivši trojici vijećnika fotelje u nadzornim odborima. Umirovljenica Milica Cipci presudnim 13. glasom HDZ je poslala u oporbu, iznevjerivši dosadašnje partnere SDP i HNS. Nažalost, opet se dešavaju stare stvari. U Splitu dolazi do kupovine vijećnika, preslagivanja, tramakavanja. U svemu tome dobra je vijest obećanih 1000 kuna božićnice za umirovljenike ako ih bude u blagajni, jer gradonačelnik je zatvorio špine. Nema više nerazumnog trošenja novca, a to kaže podjednako boli i SDP i HDZ.